Nitko ne zna pouzdano kako je nastao naziv sela Borovica. Možda od borovnica, a možda i od borove šume koja se spušta u selo. Ono što se zna jeste da se Borovica davno podijelila na gornju i donju Borovicu. Nekad je gornja bila veća, ali danas su obje jednako male. Ni u gornjoj, ni u donjoj Borovici stanovnika danas nema. A nekad je selo bujalo životom. Kažu Borovičani, oni stari, jer samo su stari i ostali, da je u selu bilo svega. Nisu nikad morali izlaziti iz sela. Nešto što je danas ideal svake države da ne mora uvoziti, Borovica je imala još prije 25 godina. Još je nešto Borovica prije 25 godina imala što danas nema. Ljude. Po popisu iz 1991. selo je imalo skoro 1000 stanovnika, cijela župa 1500. Danas župa ima 72, Borovica još manje. To je žalosna sudbina ovog sela. Borovica prije rata izgledala na sljedeći način. To znači u Borovici, u župi Borovica je brojala oko 1500 duša. 315 obiteljskih objekata i negdje oko 1000 gospodarskih pratećih objekata još. 1993. godine po izlasku to je armija BiH sve spala i uništila do temelja. Sve i jednu kuću gospodarski objekat. Povratak je krenuo, to znači 1998. godine sa 4 kuće. Borovica mog djetinjstva je sigurno skroz naskroz druga. Evo, drugačija bila nego Borovica sada. Borovica, znači mog djetinjstva je Borovica života, Borovica u kojoj se ljudi, znači živjeli, voljeli život, rađali djecu i djecu svoju odškolovavali i slali na škole, tako da Borovica je sigurno jedno od rijetkih mjesta koje je poznato po ljudima koji su završili visoke naobrazbe. Tako da, evo, može se pohvaliti možda među rijetkima da je 73. godine, znači prvi Borovčanin doktorirao u Innsbrucku filozofiju i teologiju i on je bio perjanica, a poslije njega je znači slijedilo niz drugih koji su završavali visoke škole, završavali fakultete, što prirodoslovne, što društvene, što stručne. A Borovica danas, a šta može čovjek reći, ona živi i ona će živjeti sigurno sad u kom obliku, to je malo upitno. Bilo je negdje 300 djece, to znači od malih nogu do srednje škole i bilo je plača, smijeha i veselja, igre u svako doba dana i noći. To znači nije bilo sata u danu kad nije bilo u selu živosti neke. Bile su trgovine, bio je kapić jedan, a bila su dva autobusa koja se zavraćala 5-6 linija u danu, Vareš, Borovica, Donja, Gonja, tako da je bilo, tako rekuć, živo i nisi morao nigdje ići iz sela, bilo je sve. Momaka, cura, mladosti i starosti, svega je bilo. Grga i Nikola su pokretači povratka poslije rata. Do danas su u selo doveli svu infrastrukturu. Ali povratak je ostao skroman. Borovičani su jednostavno otišli u svijet i ostali tamo. U zadnjih par godina kroz Borovicu je prošao cijeli svijet. Znači, od ljudi iz Južne Amerike, Australije, Sjeverne Amerike, Azije, evropskih zemalja, njih nećemo nabrajati. Svi su zadivljeni prirodom i svim. Međutim, problem Borovice možda su sami Borovičani koji su izbjegli iz Borovice i ostali negdje malo podugo, odnosno navikli se negdje drugo, asimilirali se na drugo podneblje. Taj prvi povratak i te četiri obitelji koje se prve vratile ovdje, one su bile kao neki zamajac povratka. I jednostavno da su one doživjeli jedan period vrlo težak jer su čuješ morali, nema ništa, bilo je bez struje, bez vode, tek si došao, nemaš ništa, kad dođeš na ledinu čovječe, sve ti je jasno. Ali evo, kasnije se ljudi vraćali i taj povratak bio malo intenzivniji.
Međutim, to bi i dalje išlo u jednom normalnom toku i u većem broju, ali glavni razlog je od čega živit povratnik. Vrati se mlada obitelj, čovječe sa dvoje, troje djece, čovjek ne radi nigdje, ne može dobiti posao ni jednoj firmi i on je prisiljen da ostane tamo gdje je našao kakav takav, razumiješ, egzistenciju za život. I tako da sve se svodi na to da samo drživi povratak. Evo sad što ima ovdje ljudi u Borovici, to je manje više sve to umirovljenik i živio svoje mirovine. Onaj ko nema, možda mu neko izvana pomogne, ima nekoga vani jer Borovčan ima svudje u svijetu, što kao nema države gdje nema Borovčana. Tako da ta pomoć je išla otprilike, dotiralo se malo, imaš mirovinu, ako nemaš, ima nekoga tamo vani pa spremi neku paru i tako da je to na taj način se održavao taj život u Borovici. Povratak u Borovicu je sniman na svome početku. Tada je bilo više nade. Kada je prije 2 godine najavljena obnova prve 4 kuće u Varaškom selu Borovica, malo je tko iskreno vjerovao kako će u tomu mjestu ikada više biti života. Ali nije ispalo tako. Skoro 1000 Borovičana koji žive u Hrvatskoj i drugim europskim državama na patron župe Preobraženje Gospodinovo uvjerilo se kako obnova i povratak polako, ali sigurno napreduju. Sveto misno slavlje ispred srušene crkve predvodio je mladomisnik pater Anto Pavlović. On je 11. svećenik kojega je crkvi dala Borovica. Selo Borovica dobrih je 50 minuta vožnje i to po idealnim vremenskim uvjetima udaljeno od Vareša. Loša makadamska prometnica do prošloga ljeta vodila je putnika namjernika u njedra planina viši od 1400 metara u kojima osim ruševina i pokoje gorla nije bilo naznaka ikakva života. Ali čudo se dogodilo. Obnovljeno je 28 kuća, a žarulje su u 2. mjesecu zasvijetlile u svima njima. Povratnici jesu stariji ljudi, jeste da im život nije lak, ali Borovica je oživjela. Za drva je najgore zima i ljeto. Znanje me gore za drva. Ovdje je teška zima. Mislim, nismo u planini ovoj. Ali eto. Vratila se i prva obitelj s djecom. Stjepo Marić ima ih 3. Sin je vozač kombija koji po potrebi saobraća na liniji Borovica-Vareš, a na jesen će odvoziti i 2 djece u školu. No Stjepo kaže kako starini prije svega treba liječnik. Pa ja vjerujem da bi došlo, da bi se dosta vratilo, kad bi se put makar upravio, asfaltirao, što su nam obećali, čini mi se da toga nema. Život je u Borovici oduvijek bio težak, ali su i oduvijek ljudi u njemu bili svjedoci one čudne tajne veze sa zavičajnom zemljom. Kad bi Bosna i Hercegovina, pa tako i Vareš, gospodarski oživjeli, kad bi bilo posla, ne treba sumnjati, 18-mjesečna Gabriela Marić brzo bi dobila društvo. Rekli su to i brojni Borovičani koji su bezmalo iz cijele Europe, od Nizozemske do Austrije, pohodili svoje domove na patron župe blagdan Preobraženja. Pozdravljam najvećega gosta danas, patra Antu Pavlovića. Današnjih mladomisnika ne bi bilo da nije ovdje bilo Franje Pavlovića i Janje Luce rođene Vukančić. Dragi tata, draga mama, ja vas pozdravljam ovdje u svoje osobno ime i u ime cijelog ovoga svijeta i svega ovoga svećenstva. U ime neba i zemlje primite ovaj moj pozdrav. Borovički mladomisnik pater Anto Pavlović, član je Hrvatske pokrajine Družbe Isusove, koja pokriva sva područja bivše Jugoslavije osim Slovenije. Isusovci su poslije 2. svjetskog rata skoro 40 godina držali župu Borovica, te je razumljiva vezanost toga pučanstva za Isusovce. Ako se malo vratimo u povijest, onda će nam biti sve jasno da smo mi živjeli na teškim terenima i teškim uvjetima, ali da se nikad nismo dali, uvijek smo znali ko smo, što smo, zašto smo tu. I uz ove sve uvjete teške življenje u Borovici, mi se radujemo da se Borovica, radovali smo se i prije, dakako, a sad isto radimo da se Borovica oživljava, da evo vidite živi i posebno danas, meni je srce puno kad vidim ove Borovičane, ove ljude okolo iz okolnih mjesta, ja sam radostan i drago mi da Borovica ponovo oživljava.
bivši provincijal pater Stjepan Kušan i pokrenuo je prije 2 godine obnovu toga varaškog mjesta, a obnovili su uz pomoć slovenskog Caritasa 7 kuća. Možda su svi ti ljudi čekali da netko dođe kući, da bi onda oni mirno mogli otići. Da. 28 obitelji sada, od toga ste vašim osobnim angažiranjem, koliko je kuća obnovljeno? Mi smo sada završili 7, a druge organizacije su ostalo. I tim drugim organizacijama, internacionalnima, koji često puta misle da jako dobro poznaju situaciju, možda bi bilo dobro da se na naš unutarnji osjećaj osvrnu i po nekakvom instinktu reknu, zaključe, možemo početi, neće niko srušiti. Hvala Bogu, nije niko srušio. Posijano sjeme nade u obnovu života u Borovici prije 2 godine urodilo je prvim mladicama. Nježnim i tankim, ali ohrabrujućim. I kako ništa nije u životu slučajno, tako i Borovica nema za zaštitnika slučajno blagdan Preobraženja Gospodinova. Jer bilo je suđeno da se poslije ratne kalvarije i zamiranja života sve preobrazi. Nabolje dakako. Stjepo Marić danas gleda na snimke od prije 14 godina sa osmijehom. Mnogo se promijenilo od tad. Ja. Šta se promijenilo od tad do danas? A šta se promijenilo, ni ništa. Put se upravio tako, struja i to. Nestaje nam svaki dan, jete ti. Je li život išta lakši? Pa meni jest. Penziju sam dobio. Gabriela je završila osnovnu školu. Najmlađa je u selu. I što bi rekli, ne zna šta će sa sebe. Pa meni je dosadno jer nema društva tu. Gdje u školu ideš? U Vareš. Tamo ima opet nekako? Pa ima u školi, ali ovdje opet kad dođem kući bude dosadno. Gabriela planira završiti školu. Vrlo lako bi se moglo dogoditi da bude posljednja ikad krizmana u selu. I kada se ona krizmala, bila je sama. Selo nema ni krštenja, samo sahrane. Krštenja, nažalost, ova župa nema, jer od onih 1500 ljudi koji su tu bili, niko se ubiti od mladih nije vratio. Znači, to je ogroman problem. Borovice nema mladih. Znači, i ja ne znam kako će to izgledati za par godina i kako će to ići. Oni uvijek kažu, Bog će providjeti. Ipak, u selu nisu pesimistični. Mještani, ali i borovičani sa strane, misle da selo ima neku drugu budućnost. Jasno, nikad neće biti što je prije bilo, ali Borovica nastavlja privlačiti ljude. I borovičane, i oni koji to nisu imali sreće biti. Andreja Nikolić ima borovičke korijene. Danas je međunarodno priznata violinistica iz Austrije i umjetnička direktorica Vareš Klasik Festivala, koji okuplja svjetske umjetnike jednom godišnje u Varešu. Na taj način donosi u Vareš dah visoke kulture. Sviranjem violine na misiji u Borovici, taj dah donosi i u Borovicu. Ona je recimo evo u četvrtak večer je imala koncert u Beču, sinoć je svirala u našoj crkvi. Znači ona je možda primjer kad se nešto voli da nije teško. Pa ne znam, ja imam dojam da su mladi ovdje dosta rezignirani, da ne kažem ogorčeni i večner i jako cinični što se tiče neke njihove svjetle budućnosti u Bosni i Hercegovini. Isto tako i moji prijatelji u Varešu, ne znam, ja iskreno, da budem iskrena da ne živim i ne radim u Beču, teško da bi mogla tako nešto napraviti u Varešu. I to je jedna velika prednost što sam ja uspjela se profesionalno ostvariti na jednom takvom univerzalnom nivou, da ja mogu dovesti svoje kolege koji su svjetski muzičari i da rade sa mnom u Varešu. I ta ideja je, mi to radimo, koncert klasične glazbe u Varešu od 2009. godine. I to je pošla ideja sa mojim prijateljem obiteljskim Petrom Jelićem od toga da vareška djeca, koja su u Varešu ili porijeklom iz Vareša, bave se klasičnom glazbom, da ponude nešto
gradu. I tako smo mi to razvili i evo sad je ovo treća godina festivala u septembru. Razvili smo zbilja u jedan međunarodni veliki festival klasične glazbe kojem predstavljamo kapitalna djela svjetske literature bez ikakvog znači, podilaženja publici u nekom programskom smislu da sada sviramo glazbene hitove koji su svima u uhu, nego da izvodimo cjelovita djela. Imamo mlade kompozitore čija djela naručujemo isključivo za Varež Classic Festival, koji smo imali praizvedbu slovenskog kompozitora Istoka Kocena prošle godine u jednom veoma zanimljivom ambijentu kovačnica kovačkih majdana u Očeviji. I dok je svirala u Borovici i dok nastupa u Varešu, publika je pažljivo slušala i aplauzom nagradila dobre izvedbe. Publika je dobro upoznata sa klasičnom glazbom, što Borovici i Varešu daje jedan poseban štih, kakav nema ni jedno drugo mjesto. Kako je uopće moguće da mjesto, poslije takve kataklizme, ekonomske i demografske, ima sluha za klasičnu glazbu? Ili još bolje pitanje, kako je moguće da u Borovici glavna tema nije rat? Sve više imam dojam da se u krajevima koji su stradali, ta bol iz poniznosti pretvara u alat oholosti, jer stalno pozivanje na tu tragediju na neki način čovjeku daje osjećaj nadmoći u jednom trenutku. On iz žrtve postaje netko koje eto, ima ožiljke pa se onda hvasta kao vojnik koji iziđe iz rata pa onda misli da ga pripada ovo i ono, a ne vrati se svome plugu i nekom redovnom životu. Međutim, ovdje nemam taj osjećaj. Razgovarao sam sa lokalcima koji, ne znam čiji su djeca u Zagrebu i tako dalje, i onda oni kažu kako ono pođu gore k njima vidjeti ih i tako dalje, ali se najviše vole vratiti ovdje jer osjećaju tu zapravo nekakav mir, osjećaju da je to njihova zemlja, osjećaju svoje pretke i tako dalje. Dakle, oni pričaju sasvim nekim drugim stvarima, a ne o tome stradanju. Ono je u biti više jedan dio povijesti nego jedan dio svakodnevice i to mi se izuzetno sviđa, jer selo i onako propada. Ono i onako ima dovoljno svojih tegoba, a da bi se stalno prisjećalo kako je u ratu još stradalo i stradalo i opet stradalo i stradalo i stradalo, da se previše tog stradanja zapravo. Ono, one stvari koje su imali prepričavali, kako su u izbjeglištu ono, bježali i na kraju kad su se vratili da je to sve bilo uništeno. U biti tu se vidi da na kraju ono što te može držati i nositi je taj optimizam. Da ne gledaš stvari crno. Ti pogledaj i po tim medijima se uvijek to sve prikazuje, ta slika nekako pesimizma. I onda što se događa s ljudima? Ljudi, evo je u Hrvatskoj, ma i ovdje, ljudi bježe recimo za tim bolje u Njemačkoj i tamo žive puno gore nego ovdje. Znači, ali da bi se to gledalo sa optimizmom, onda jer kršćanin je pozvan činiti stvari s optimizmom. Iako se na prvi pogled čini da Borovica nema budućnosti, ljudi žive kao da su najbolja vremena. Zanimljiv bunt protiv sadašnjosti. Slikarica iz Slovenije cijelu situaciju gleda sa strane i ona stvari vidi pozitivno. Vidi budućnost kakva bi mogla biti. Sad bi bio tu neki trekking turizam pa bi svaki svoj sendvič donio u rukzaku pa bi se to hodalo po brdima. Pa omladina voli te mountain bike pa se onda puštaju nizbrdo i masa ljudi bi išla u berbu gljiva i borovnica. Župnik, velečasni Milan Bleha, inače Slovak, i sam se ponekad nađe u čudu koliko su Borovičani uporni ljudi. Prošle godine recimo nama je palo snijeg za veliki tjedan kada je to bilo. Ovdje je bilo metar snijega. Zati razmišljaš gdje ćemo imati misu i nećemo. I ljudi dođu. Kako dođu, ne znam. Znači, i žive ovdje, i bore se. Tako da, ja mislim da ono, jer to je to što ih je i dovelo ovdje natrag.
iako su bili sve te stvari, ono, kako, vidio si kako je bila ratište sve napravio. Oni su se vratili u tom smislu. Na, dok će proći. I mještanima je jasno da su vremena rudarstva, kojim su se Borovičani bavili od 17. stoljeća, i poljoprivrede, kojom su se bavili do rata, prošla. Evo ja kao povratnik bio sam u snazi, mogao sam biti radno aktivan i još sam uvijek radno aktivan. Ali ne, pazi, nemaš ti sredstava za rad. I ovo je zemlje sad kakva ide tehnika, treba ti motokultivator, treba ti traktor, treba ti kosačica, treba ti ovo da bi održavao nekakav stočni fond. Međutim, jest da je ovo sve starija populacija, ali ima ljudi koji bi se mogli baviti i živjeti od svog rada na zemlji, ali ne moraš ti sada živjeti na zemlji onim starim sistemom, kosit kosom i primitivno rad. Sad je svudi, razumiješ, tehnika ta s kojom se mnogo brže uradi i kvalitetnije i brže i lakše. Ipak, borovički optimizam prevladava. Novi ekonomski trendovi daju Borovici zapravo očekivati bolje dane. Ne u smislu povratka Borovičana, jer od toga nema ništa, nego nekog novog života, od iznajmljivanja mira i kulture. Kako za strance i goste, tako i za one Borovičane koji bi tu provodili posljednje dane. Moja je vizija kao čovjeka nikad ne reci nikad. Ja osobno mislim da Borovica neće nikad umrijeti. Da će ona živjeti. Pa i oni ljudi koji su napravili ovdje svoje kuće, negdje drugdje živi, radi, kad dođu u mirovinu, doće tu gdje živjeti normalno sa svojom mirovinom, mnogo bolje i lakše nego u nekom velikom gradu. Gdje dok plati režije i ostale komunalije, čovječe ovdje mora da živi mjesec dana. Tako da je to, ja uvijek imam nadu i živim u nekakvom razmišljanju i optimista sam po prirodi, da će Borovica biti života. I Borovica je danas u mirovini. Nakon stoljeća života i mladosti, selo danas broji svoje umirovljeničke dane. Bogata povijest zamijenjena je skromnom sadašnjošću. Nekad selo bogato ljudima, danas je selo bogato sjećanjima. Ali nada ne umire. I u svojoj mirovini Borovica može pružiti mnogo. I strancu, i Borovičaninu.